Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj, saznaćete u narednim minutama. Mene zabrinjavaju moguće strože mjere na hrvatsko-mađarskoj granici zbog pandemije koronavirusa. Osjećat ću se kao u zatvoru, a testovi su skupa stvar i ne mogu ih svi priuštiti sebi. Zaraza se po vijestima širi diljem Europe, tako je Finska ovih dana većinu članica Europske unije stavila na crvenu listu, što nam donosi jesen i moguća kombinacija simptoma gripe, koronavirusa i ostalih jesensko-zimskih boleština. Je li zatvaranje granica pravi odgovor? Što bi ono donijelo gospodarstvu, komunikaciji i prometnoj infrastrukturi? Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Nažalost, ljetne ferije za djecu nisu donijele promjenu pa ni željeni odmor. Tako je bilo i s obiteljima koje nisu mogle živjeti svoj uobičajeni život. Mjesecima su bile u kući opterećene obvezama vrtićke i školske djece. Nisu se mogle oslanjati čak ni na bake i djedove, jer su oni bili najugroženiji od koronavirusa. Nisu mogli odlaziti u trgovine, ljekarne, na poštu, a još gore nije bilo preporučljivo ni viđati se s unucima. Možda samo s onima s kojima žive u istom kućanstvu. Više u komentaru tjedna iz pera Stipana Balatinca naslova Biti spreman za najgore i nadati se najboljem. Investicija u budućnost je svakako otvaranje hrvatsko-katoličanske čuvarnice u Nardi. Mađarski parlament usvojio je zakon o državnom proračunu za 2021. godinu. U Santovu je predstavljena knjiga Živka Mandića Misec sjajni razastro srminu, pučke pjesme Hrvata u Mađarskoj. Marijo, snižna gospo nazvana, varoša pečuha gospo obrana. Oni samo tvoju poznaju moć, kojima si već bila u pomoć. Ovo je prvi stih pjesme zabilježene u molitveniku Vrata nebeska, izašlog po prvi puta 1845. godine u Pečuhu, a sastavljenog od svećenika Stipana Gardenića. Pečuški Hrvati i ove su godine proslavili blagdan snježne gospe. S obzirom na epidemiološku situaciju ili unatoč njoj, ove godine također održana 9. ljetna škola tambure u Orfiju, organizaciji kulturne udruge Vizin. Potpisan je sporazum o suradnji između Hrvatske samouprave Senandrije i Hrvatske samouprave Baranjske županije. Hvalodavanje u uniforma kod Peruške Marije, blagoslovljene su štatue Presvetoga Trojstva i Svetog Antona. Čovjek zagledan u mirnu vodu rijeke Drave ponekad zaboravi koliko je ona moćna. Bujice koje donesu obilne kiše nabujaju njeno korito koje ne može progutati svu tu silnu vodu, te se rijeka izlijeva i širi na sprudove sve do Bente. Tako je i na liniji od Martinaca do Starina dugoj 10 i nešto kilometara. Naša podravska sela smještena su tik uz njenu obalu. Živjeli su njihovi stanovnici i žive već stoljećima podravski Hrvati uz ovu moćnu rijeku. Ministarstvo ljudskih resursa u suradnji s Nacionalnim stožerom civilne zaštite, Ministarstvom unutarnjih poslova, Nacionalnim centrom za javno zdravstvo i Uredom za obrazovanje sastavilo je i dostavilo svim vrtićima i školama detaljan protokol koji sadrži smjernice za početak školske godine. Više na stranicama Hrvatskog glasnika. Premda u Pustari nema odgojno-obrazovnih ustanova, čelništvo naselja pomoću raznovrsnih programa uspijeva okupiti mlađe naraštaje, u čemu svojim privlačnim priredbama pomaže i Hrvatska samouprava. Tradicionalni hrvatski kamp jedan je od takvih događanja. Dvojezična škola u Bizonji u novom školskom ljetu štarta s 90 dice. Ružana Kamerhoher Lesković kaže: jako se ufam i volila bi da od septembra zabimo digitalnu nastavu. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na hrvatski glasnik kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica, pratite i video priloge Croatica TVA. Molimo vas, ostanite s nama na medijskim platformama i društvenim profilima medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj.